ministra Aladrovića mogli ste čuti što je sve Vlada Republike Hrvatske napravila kako bi sačuvala radna mjesta u našem gradu, ali i u cijeloj našoj domovini. Sad je bitno sačuvati radna mjesta i u gradskoj upravi u Holdingu. Za razliku od mojih protukandidata, gospodina Klisovića i gospodina Tomaševića, koji su najavili otpuštanja i, da tako kažem, rezanja glava, s ovog mjesta poručujem da svi naši sugrađani koji rade u gradskoj upravi i gradskim poduzećima da neće završiti na cesti, da će imati sigurna mjesta, jer se ne vidim kao čovjek koji će tjerati nekoga, a posebno ne u ovakvoj krizi. Ono što u svakom slučaju planiram napraviti je uvesti sustav nagrađivanja u sve gradske strukture i to na način da se promiče izvrsnost. Želim graditi kulturu izvrsnosti i želim da oni najbolji imaju priliku napredovati i imati priliku za veću plaću. I to je ono na čemu ću inzistirati i uvest će se sustav ocjenjivanja kako bi gradili kulturu izvrsnosti. Kulturu izvrsnosti ne može graditi gospodin Tomislav Tomašević jer je najavio kako će sa svojom doušničkom ekipom koja mu je godinama davala informacije iz gradskih struktura, a on na temelju njih kreirao nered u medijskom prostoru i organizirao koje kakve prosvjede, on ne može graditi kulturu izvrsnosti. Predsjednik domovinskog parkinga, koji je najpoznatiji po adventskim kućicama i više milijunskim poslovima koje je radio za grad Zagreb, također ne može graditi kulturu izvrsnosti. Pozivam sve naše sugrađane da zajednički zasučemo rukave i učinimo sve kako bi promicali izvrsnost u našem gradu, te kako bi učinili da naš grad bude grad u kojem će najbolji pobjeđivati, a najslabiji.